Dragi gledalci, želim vam dobar dan. Četvrtak u Bosnu donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme praćeno kišom i pljuskovima. U Hercegovini i jugozapadu Bosne uglavnom sunčano, vjetar slab do umjerene jačine u Hercegovini i jugozapadu Bosne, jugozapadnog smjera, u većem dijelu Bosne vjetar istočnog i sjeveroistočnog smjera. Vjerujem da će osvježenje dobro doći stanovnicima istočne i centralne Bosne. U jutarnjim satima pljuskovi koji će kako dan bude odmicao biti sve slabiji. Sutra ponovno sunčano, a nova destabilizacija već u subotu. Kišobran će biti potreban i u Semberi i Posavini, u prvom dijelu dana obilnija kiša, nakon toga većinom oblačno uz grmljavinu. Temperature ugodne sa maksimumom od 31 stepen koji će biti zabilježen u Bijeljini. Na zapadu i sjeverozapadu dan ćemo započeti uz povećanu oblačnost, onda stižu kišni intervali, ponegdje i pljuskovi češći, izraženiji prema kraju dana. Može biti i grmljavine. Danima je na snazi bio crveni meteo alarm, te vjerujem da će mnogima četvrtak doći kao olakšanje. Za razliku od ostalih regija, pravi ljetni dan očekuje se na jugu naše zemlje. Iznimno vruće, te će živo u termometru dosegnuti do najviše 38 stepeni, standardno u Mostaru. U večernjim satima nešto jači intenzitet vjetra, ali i dalje sparno. U susjednu Hrvatsku pristigao je osjetno nestabilniji zrak, tako će u središnjoj i istočnoj Hrvatskoj osvježiti uz povremene pljuskove i grmljavinu. Nažalost, i poneko grmljavinsko nevrijeme. Pljuskovi i kratkotrajna bura donijet će osvježenje i na sjeverni Jadran. U Srbiji uglavnom pretežno oblačno vrijeme praćeno slabom kišom u jutarnjim satima. Maksimalna dnevna vrijednost zraka od 33 stepena prognozira se u Nišu. Kišni period nastavlja se u Ljubljanu, poboljšanju vremenskih prilika, kao što možemo vidjeti, ni traga, ni glasa. Stigli smo do kraja vremena, vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji i ostanite uz program UBN televizije.